Tek što je izišao iz štampe, Kamijev stranac je požnjeo najveći uspjeh. Svi su govorili da je to najbolja knjiga posle primirja. Sam taj roman pojavio se kao stranac u savremenoj književnoj proizvodnji. Došao nam je sa druge strane demarkacione linije, sa one strane mora. U tom prohladnom proleću bez uglja progovorio nam je o suncu ne kao nekom egzotičnom čudu, već sa umornom prisnošću onih koji su i više u njemu uživali nije nastojao da još jednom opstvenim rukama sahrani stari režim, ni da nas prožme osjećanjem naše sramote. Čitajući ga, podsjećali smo se da su nekad postojala i takva dela koja su želela da vrede sama po sebi, a ne da nešto dokazuju. Ali, uprko stoji bez ciljnosti, roman je ipak ostajao dosta nejasan. Kako je trebalo razumeti tu ličnost koja se sutradan posle smrti svoje majke kupala, započinjala jednu nezakonitu vezu i smejala se gledajući neki komičan film koja je ubila jednog arapina zbog sunca i koja je u oči svog pogubljenja tvrdeći da je bila srećna i da je to još uvek poželela mnogo gledalaca oko giljotine koji bi je dočekali sa kricima mržnje. Jedni su govorili to je malo umnik jadnik, a drugi, dovitljivi, to je nevin čovjek. Ali trebalo je još shvatiti smisao te nevinosti. Kaminam je u svom mitu o Sizifu, koji se pojavio nekoliko mjeseci docnije, dao tačan komentar svog dela. Njegov junak nije ni dobar, ni zaon, ni moralan, ni nemoralan, te mu kategorije ne odgovaraju. On pripada onoj veoma neobičnoj vrsti koju autor isključivo naziva apsurdnom. Ali, ta rič pod kamivim perom dobija dva veoma različita značenja. Absurdno je u isti mahi jedno činjenično stanje i lucidna svijest koju neke osobe stiču o tom stanju apsurdan je čovjek koji iz neke osnove apsurdnosti bez kolebanja izvlači zaključke koji se nameću ima tu isto onakvog pomeranja smisla kao kad se svingom nazove omladina koja igra sving a šta je zapravo apsurdno kao činjenično stanje kao originalno data stvar ništa manje nego odnos čovjeka prema svijetu Osnovnu absurdnost manifestuje pre svega jedan raskorak. Raskorak između čovekovih težnjika jedinstvu i nepremostivog dualizma duha i prirode, između čovekovog elana prema večnom i konačnog karaktera njegove egzistencije, između brige koja je njegova suština i uzaludnosti njegovih napora. Smrt, nesvodljivi pluralizam istine i bića, to su polovi apsurdnog. Istini za volju treba reći da to nisu sasvim nove teme, ali kam ih i ne iznosi kao takve. Njih je već u 17. veku pobrojala neka vrsta suvog, sažetog i posmatračkog razuma koji je specifično francuska. Oni su poslužili kao opšta mesta klasičnom pesimizmu. Nije li i Pascal insistirao na prirodnoj nesreći naše slabe i smrtne sudbine, tako bedne da nas ništa ne može utešiti ako njoj pažljivije razmislimo? Nije li on odredio mesto razumu? Ne bi li se on bez rezerve složio s ovom kamijevom rečenicom, svet nije ni sasvim racionalan, ni toliko neracionalan. Ne pokazuje li nam onda običaj i razono da skrivaju od čoveka njegovo ništavilo, njegov nemir, njegovu nesposobnost, njegovu nemoć, njegovu prazninu. Po ledenom stilu mita o Sizifu, po predmetu svojih eseja, mi ide tragom velike tradicije onih francuskih moralista koje je Andler sa pravom naziva niče ovim pretečama. Što se tiče sumnje koje izražava o dometu našeg razuma, one su u skladu sa najnovijom tradicijom francuske epistemologije. Setimo se naučnog nominalizma, Poincaréa, Diema, Meyersona, pa ćemo bolje razumeti prigovor koji naš autor upućuje modernoj nauci. Vi mi govorite o jednom nevidljivom planetarnom sistemu u kome elektroni gravitiraju oko jednog jezgra. Objašnjavate mi ovaj svet pomoć jedne slike i onda uviđam da ste dospjeli do poezije. To opet sa svoje strane i gotovo u istom trenutku izražava jedan autor koji crpi iz istih izvora kada piše Fizika se služi bez razlike mehaničkim, dinamičkim ili čak psihološkim uzorima, kao da je oslobođena ontoloških pretenzija postala ravnodušna prema klasičnim antinomijama, mehanizma ili dinamizma koji predstavlja jednu prirodu po sebi. Camus sa izvesnom koketerijom citira tekstove Jaspersa, Heidegera i Kjer Gregora, koji uostalom kao da ne razume uvek dobro, ali to nisu njegovi pravi učitelji njegov način rezonovanja, jasnoća njegovih ideja, kroj njegovog eseističkog stila izvesna vrsta solarne, sređene, svečane i očajne zlokobnosti, sve to kod njega nagoveštava klasičara, mediteranca. Čak i sam njegov metod, samo ravnoteža između očiglednosti ili rizma dozvolit će nam da istovremeno postignemo emociju i jasnoću, podsjeća nas na stare strasne geometrije Paskale i Rousseau i približavaju ga na primjer Morasu, tom drugom mediterancu od kojeg se on međutim u mnogome razlikuje mnogo više nego od nekog nemačkog fenomenologa ili nekog danskog egzistencijaliste. Ali, kam bi se bez sumnje u svemu tome s nama složio. Njegova se originalnost u njegovim očima sastoji u tome što ide u svojim idejama do kraja. Za njega zaista nije stvar u tome da napravi zbirku pesimističkih maksima. Absurdno se nesumnjivo ne nalazi ni u čovjeku ni u svijetu, ako ih uzmemo zasebno, ali pošto je bitno čovjekovo svojstvo da bude u svijetu, absurdno se na kraju izjednačuje sa ljudskom sudbinom. Zato ono i nije pre svega objekt nekog prostog pojma, nego nam se otkriva tek u jednom očajnom osvetljenju. Ustajanje, tramvaj, četiri časa rada, ručak, spavanje i ponedjeljak utorak, sreda, četvrtak, petak, subota u istom ritmu. A onda se odjednom dekor ruši i mi dospijevamo do jedne beznadne lucidnosti. Tada, ako umemo da odbijemo varljivu pomoć religija ili egzistencijalnih filozofija, dolazimo do nekoliko suštinskih očiglednosti. Svet je haos. Jedna božanska ekvivalentnost koja se rađa iz anarhije, sutrašnjice nema pošto se umire. U jednom svetu koji je iznerada lišen iluzije i svetlosti, čovjek se osjeća kao stranac. Tome izgranstvo nema leka jer je on lišen sećanja na neku izgubljenu otačbinu ili nade u neku obećanu zemlju, jer čovjek u stvari nije svet. Kad bi bio drvo među drvećem, ovaj bi život imao smisla ili bolje rečeno, ovaj problem ga ne bi imao jer bih ja pripadao ovome svetu. Ja bih bio taj svet kome se sad suprotstavljam čitavom svojom svešću. Taj tako smješni razum suprotstavlja me svemu što postoji. Tako se već delimično objašnjava naslov našeg romana. Stranac to je čovjek suprotstavljen svetu. Kamije za naslov svog dela mogao isto tako da odabere naziv jedne knjige Đorđa Gisinga, Rođenu iz gnanstvu. Stranac je također i čovjek među ljudima. Ima dana kada vam se ona koju volite učini potpuno strana osoba. To sam najzad ja sam u odnosu prema samom sebi, to jest čovjek prirode u odnosu na duh. Stranac koji nam u izvesnim trenucima dolazi u susret u nekom ogledalu. Ali to nije samo to. Postoji jedna strast za absurdno. Absurdni čovjek neće izvršiti samoubistvo. On hoće da živi ne odričući se ni jednog svog uverenja, bez sutrašnjice, bez nade, bez iluzije, ali i bez rezignacije. Absurdni čovjek se afirmiše u revoltu. On fiksira smrt sa strasnom pažnjom i ta ga opčinjenost oslobađa. On poznaje božansku neodgovornost osuđenog na smrt. Sve je dozvoljeno budući da Boga nema i da se umire sva su iskustva ekvivalentna, treba ih samo steći u najvećoj mogućoj meri. Sadašnjost i rađanje sadašnjosti pred stalno svesnom dušom to je ideal absurdnog čoveka. Sve se vrednosti ruše pred tom etikom kvantiteta. Absurdni čovek, ubačen u ovaj svet, pobunjen, neodgovora, ne mora ništa da pravda. On je nevin. Nevin kao oni primitivci o kojima govori Somerset Mom, Prepolaska pastora koji ih uči dobru i zlu, dozvoljenom i zabranjenom, za njega je sve dozvoljeno. Nevin kao knez Miškin koji živi u stalnoj sadašnjosti, osjenčenoj osmesima i ravnodušnošću. Nevin u svakom mogućem smislu te reči pa i idiot ako hoćete. I sada potpuno razumemo naslov Kamijevog romana. Stranac koga on hoće da naslika je upravo jedan od onih strašnih nevinih nad kojima se zgražava društvo zato što ne prihvataju njegova pravila igre. On živi među strancima, ali je i on za njih stranac. Zato će ga neki voleti kao Marija, njegova ljubavnica, koja je stalo do njega zato što je čudan. A drugi će ga mrzeti kao ona gomila u sudskoj dvorani, čiju će on mržnju odjednom osjetiti kako se penje prema njemu pa i mi sami otvarajući knjigu, još nedovoljno upoznati sa osjećanjem absurdnog, u zalud ćemo nastojati da u njemu sudimo po našim uobičajenim normama. I za nas je on stranac. Prema tome, sasvim je nameran bio šok koji ste osjetili kad ste otvorili knjigu i pročitali. Pomislio sam da je bar još jedna nedelja prošla, da je mama sad sahranjena da ću se vratiti svom poslu i da se u stvari ništa nije promijenilo. Taj šok je rezultat vašeg prvog susreta sa absurdnim. Ali vi ste se sigurno nadali da će se vaša nelagodnost tokom čitanja izgubiti, da će se sve malo pomalo rasvetliti, obrazložiti, objasniti. Vaša nada se nije ispunila. Stranac nije knjiga koja objašnjava. Absurdni čovjek ne objašnjava, on opisuje. To nije ni neka knjiga koja dokazuje. Kami samo iznosi, predlaže i ne pokušavajući da opravde ono što se u principu ne može opravdati. Mito Sizifu naučit će nas kako treba prihvatiti roman našeg autora. U njemu stvarno nalazimo teoriju absurdnog romana. Iako je absurdnost ljudske sudbine njegov jedini predmet, to ipak nije roman sa tezom. On ne proizilazi iz neke zadovoljne misli koja je stalo do toga da izloži svoj dokazni materijal, već je naprotiv proizvod jedne ograničene, smrtne i pobunjene misli on sam sobom dokazuje nekorisnost razuma koji umuje. Činjenica da su veliki romanopisci odabrali način pisanja pomoću slika, a ne pomoću rezonovanja, karakterističan je za izvesnu misao o kojim je zajednička, koja je uvjerena u nekorisnost svakog principa objašnjavanja i ubeđena u poučnu poruku onoga što izgleda osjećajno. Prema tome, sama činjenica što svoju poruku daje u obliku romana – otkriva kod Kamija jednu gordu poniznost. Ne rezignaciju, već revoltirano priznanje ograničenosti ljudske misli. Istina, on je mislio da mora dati jedan filozofski prevod svoje beletrističke poruke, upravo taj mito Sizifu, i mi ćemo posle vidjeti šta treba da mislimo o tom dvostručavanju. Ali postojanje tog prevoda u svakom slučaju ne menja besiljnost romana. Apsurdni stvaralac je zaista izgubio čak i iluziju da je njegovo delo potrebno. Ona protiv želi da mi stalno shvatamo njegovu proizvoljnost. Hteo bi da se kao posveta napiše, moglo je da ne bude. Kao što je Žid hteo da se na kraju kovača lažnog novca napiše, moglo bi da se nastavi. Moglo je da ne bude. Kao ovaj kamen, kao ovaj vodeni tok, kao ovo lice. To je jedna sadašnjost koja se daje naprosto kao sve sadašnjice sveta. Ono čak ne posjeduje onu subjektivnu nužnost koju umetnici rado pripisuju svojim delima kad kažu nisam mogao da ga ne napišem, trebalo je da ga se oslobodim. Tu ponovo nailazimo na jednu temu nadrealističkog terorizma propuštenu kroz rešeto klasičnog sunca. Umetničko delo je samo jedan list odvojen od nekog života. Ono ga bez sumnje izražava ali moglo je i da ga ne izrazi. U ostalom, sve je ekvivalentno. Napisati nečiste sile ili popiti belu kafu. mi dakle ne zahteva od svojih čitalaca onu brižnu pažnju koju zahtevaju pisci što su život žrtvovali svoje umetnosti. Stranac je jedan listić njihovog života. A pošto najapsurdniji život mora biti najjaloviji, njegov roman želi da bude izvanredno jalov. Umetnost je jedna uzaludna velikodušnost. Ali ne treba da se isu više uplašimo. Pod kamijevim paradoksima pronalazim nekoliko vrlo mudrih kantovih napomena koje se odnose na besciljnu cijelishodnost lepog. Stranac je u svakom slučaju tu, odvojen od jednog života, neopravdan, neodbranjiv, jalov, trenutan, već napušten od svog autora i izneveren radi drugih sadašnjosti. Tako i mi treba da ga shvatimo kao jedno kratko opštenje u absurdnom izvan razuma između dva čoveka, autora i čitaoca. Eto, to je otprilike način na koji treba posmatrati junaka stranca. Da je Kami hteo da napiše roman sa tezom, ne bi mu bilo teško da pokaže jednog činovnika koji živi i komanduje u krugu svoje porodice, a onda ga odjednom zahvata intuicija absurdnog i on, mada se za trenutak brani na kraju rešava da doživi osnovnu absurdnost svoje sudbine. Čitalac bi bio ubeđen istovremeno sa samom ličnošću romana i istim razlozima. Ili bi nam pisac ispričao život jednog od onih svetaca absurdnosti koja nabraje u mitu o Sizifu i koje on naročito ceni. Don Juana, glumca, osvajača, stvara oca, ali on to nije učinio, a Merso, junak stranca, ostaje nejasan čak i čitavcu kome su dobro poznate teorije absurdnosti. Naravno, uvereni smo da je apsurdan i da je njegovo glavno svojstvo nemilosrdna pronicljivost. Sem toga, on je u mnogome konstruisan tako da pruža ukupnu ilustraciju teorije iznesenih u mitu o Sizifu. Kamina, primjer, piše u tom delu Čovjek je više čovjek po stvarima koje prećutkuje nego po stvarima koje kazuje. Imerso je primjer tog muškog čutanja, tog odbijanja da se zadovolji rečima. Upitali su ga da li je primetio da sam čutljiva, on je priznao da sam mu nikad ne govorim isključivo da bih nešto rekao. A svega dva redka pre toga isti svedok odbrani izjavio je da je Imerso pravi čovek. Upitali su ga šta je time mislio, on je izjavio da svako zna šta je hteo da kaže. Kamiju mito o Sizifu isto tako iscrpno obrazlaže šta je ljubav mi nazivamo ljubavlju, piše on, ono što nas vezuje za neka bića samo u smislu jednog opšteg shvatanja za koje su odgovorne knjige i legende. Ali u isti ak čitamo u strancu. Htela je onda da je kažem da je volim. Odgovorio sam da to ne znači ništa, ali da je bez sumnje ne volim. Sa te tačke gledišta dvostruko je absurdna dilema koja se pojavlja u toku istrage i u duhu čitaoca oko pitanja da li je Merso voleo svoju majku? Pre svega, kao što kaže njegov advokat, je li on optužen zato što je sahranio svoju majku ili zato što je ubio čovjeka? Ali reći ljubav pogotovo nema smisla. Bez sumnje. Merso je smestio majku u dom staraca zato što nije imao dovoljno para i zato što više nisu imali šta da jedno drugom kažu. De sumnje, on je nije često posjećivao, jer mu je to oduzimalo njegovu nedjelju. Ako i ne računamo napor da se ode do autobuse, izvade karte i dva sata putuje drumom. Ali, šta to znači? Ne pripada li on sav sadašnjost i svim svojim sadašnjim raspoloženjima? Ono što se naziva osjećanjem je samo jedno apstraktno jedinstvo i značenje isprekidanih utisaka. Ja ne mislim uvek na one koje volim, ali tvrdim da ih volim čak i kad ne mislim na njih i bio bih u stanju da poremetim svoje spokojstvo u ime nekog abstraktnog osjećanja u odsustvu svake stvarne i trenutne emocije. Merso misli i radi drugačije. Za njega ne postoji ljubav, pa čak ni ljubavi. Važna je samo sadašnjost, ono što je konkretno. On posećuje majku onda kada to poželi, eto sve je u tome. Ako postoji želja, ona će verovatno biti dosta jaka da ga natera da sedne u autobus s obzirom na to da će jedna druga konkretna želja biti dovoljno jaka da tog lenjivca natera da potrči sve snage i uskoči u kamion u pokretu. Ali on svoju majku uvek naziva nežnom i detinjastom rečiju mama i ne propušta ni jednu priliku da je razume i da se identifikuje sa njom. U ljubavi ja poznajem samo tu smesu želje, nežnosti i razumevanja koje me vezuje za određeno biće. Jasno je dakle da se ne bi smjela zanemariti teoretska strana Mersovog karaktera. Isto tako, glavno opravdanje mnogih njegovih doživlja sastoji se, se u tome što ističe ovaj ili onaj vid osnovne absurdnosti. Vidjeli smo na primjer da... Mito Sizifu hvali savršenu slobodu osuđenog na smrt, pred kojim se u neku ranu zoru otvaraju vrata zatvora. I da bi nam omogućio da uživamo u toj zori i toj slobodi, kam je svog junaka osudio na smrt. Kako to nisam ranije uvidio, kaže njegov junak, da nema ništa važnije od pogubljenja i da je to u izvesnom smislu za čoveka jedna jedina zaista zanimljiva stvar. Mogli bismo još da navodimo primjere, citate, međutim taj pronicljivi, ravnodušni, čutljivi čovjek nije baš sa svim konstruisan radi određene svrhe. Jednom ocrtani karakter se bez sumnje sam do kraja uobličio, ličnost je bez sumnje imala svoju sopstvenu težinu. Pa ipak, njegova apsurdnost nam se ne čini stečena, nego data, on je takav i to je sve. On će na posljednjoj strani imati svoje nadahnuće, ali je od uvek živeo po kamijevim normama. Kad bi postojala neka bogom dana absurdnost, morali bismo reći da je on ima. On kao da sebi ne postavlja ni jedno od onih pitanja koje se pretresaju u mitu o Sizifu. Ne vidimo ni da je revoltiran pre nego što ga osude na smrt. Bio je srećan, prepustio se svojoj sudbini, pa njegova sreća čak kao da nije poznavala ni ono potajno nagrizanje na koje u više mahova ukazuje u svome eseju, a koje dolazi od zaslepljujućeg prisustva smrti. Njegova ravnodušnost često mi liči na nemarnost, kao one nedelje kad je ostao kod kuće iz čiste lenjosti, priznajući posle da se pomalo i dosađivao. Prema tome, čak i za jedan absurdni pogled, ta ličnost zadržava neku svoju sopstvenu neprozirnost. To nije ni Don Juan, ni Don Quixote absurdnosti. Čak bi se često moglo poverovati da je to njen Sancho Pansa. On je tu, postoji i mi ga ne možemo ni razumeti ni potpuno ocijeniti. Ona izadživi živi i sama ta njegova literarna specifična težina može da ga opravda u našim očima. Ne bi međutim trebalo stranca smatrati potpuno bestiljnim delom mi rekli smo pravi razliku između osjećanja i pojma absurdnog. Ono u vezi sa tim piše, kao i velika dela, duboko osjećanje uvek znači više no što su svesna da kazuju. Velika osjećanja nose sa sobom svoj sjajni ili bedni svet. A malo dalje dodaje, osjećanje absurdnog nije isto što i pojam absurdnog. Ono ga zasniva i to je sve. Ono se ne sažima u njega. Moglo bi se reći da mito Sizifu nastoji da nam da taj pojam, da stranac hoće da nam ulije to osjećanje. Redosled kojim su se pojavila ta dva dela kao da potvrđuju tu hipotezu. Stranac koji se najpre pojavio ubacuje nas bez komentara u klimu absurdnog, zatim dolazi esej koji osvetljava predeo. Absurdno je međutim raskid, odvajanje. Stranac će dakle biti roman odvajanja, raskida, otuđivanja. Otud njegova vešta konstrukcija. Sa jedne strane tu je svakodnevni amorfni tok doživljavane stvarnosti, sa druge strane poučno obnavljanje te stvarnosti putem ljudskog razuma i govora. Reč je o tome da se čitalac kome je najpre bila predočena čista realnost opet susretne sa njom, ali je ne može prepoznati u njenoj racionalnoj transpoziciji. Otud će ponići osjećanje absurdnosti, to jest naše nemoći da pomoću svojih pojmova, svojih reči zamislimo događaje sveta. Merso sahranjuje svoju majku, sastaje se sa ljubavnicom, izvrši zločin. Te razne činjenice na njegovom procesu iznose svedoci, državni tužilac ih grupiše i objašnjava. Merso će imati utisak da je reč o nekom drugom, a ne o njemu. Sve je konstruisano tako da dovede do iznenadne marine eksplozije, pošto je kao svedok ispričala stvari onako kako to nalažu ljudski zakoni. Ona brizna u plaći i kaže da nije bilo tako, da je to bilo nečeg drugog, da su je prisilili da govori suprotno od onog što ona misli. Te igre sa ogledalima su često upotrebljavane posle kovača lažnog novca. U tome se ne sastoji kamijevo originalnost ali problem koji on mora da reši mu originalnu formu. Da bismo osjetili razmimo ilaženje između zaključaka državnog zastupnika i pravih okolnosti ubistva, da bismo zatvorivši knjigu sačuvali utisak jedne absurdne pravde koja nikad neće moći da shvati, pa čak ni da domaši činjenice koje želi da kazni, mi moramo najprej biti dovedeni u kontakt sa stvarnošću ili bar sa nekom od tih okolnosti. Ali da bi uspostavio taj kontakt, Kamine raspolaže kao i državni pravo zastupnik ničim drugim nego rečima i pojmovima. On mora rečima, sastavljajući misli, da opiše svet koji je postojao pre reči. Prvi deo stranca mogao bi kao jedna knjiga koja se nedavno pojavila da nosi naslov prevedenosti tišine tu se susrećemo s jednom boljkom koja je svojstvena mnogim savremenim piscima, a čije prve manifestacije vidim kod žila Renara. Ja bih je nazvao obuzetost tišinom. Polan bi bez sumnje u njoj video jednu posljedicu literarnog terorizma. Ona je počeva od automatskog pisanja nadrealista pa do čuvenog pozorišta tišine jean Bernara dobila hiljadu oblika. Jer, Tišina je, kao što kaže Heidegger, autentični način govora. Čutati može samo onaj koji može da govori. Ka mi u mitu o Sizifu govori mnogo, čak i brblja, pa ipak on nam tu poverava svoju ljubav prema čutanju. On navodi, kjer Gregora, najsigurnija nemoć nije u tome da se čuti, već da se govori. Pa sam dodaje da je čovjek više čovjek po onome što prećuti nego po onome što kaže. U strancu on je hteo da čuti, ali... Kako čutati riječima? Kako pomoću pojmova naslikati nezamislivi, razbacani redoslijed sadašnjosti? Taj poduhvat zahteva pribegavanje jednoj novoj tehnici. Kakva je to tehnika? Rekli su mi, to je kafka napisan Hemingvevom rukom. Priznajem da ja tu nisam našao kafku. Kamijeva gledišta su potpuno ovozemaljska. Kafka je romansijer nemoguće transcedentnosti, za njega je svijet pun znakova koje mi ne razumemo, postoji jedno naličje dekora. Za Kamija ljudska drama se naprotiv sastoji u potpunom odsustvu transcedentnosti. Ja ne znam da li ovaj svijet ima neki smisao koji me prevazilazi, ali znam da ne poznajem taj smisao i da mi je za sad nemoguće da ga upoznam. Šta znači za mene neko značenje koje je izvan mojih mogućnosti? Ja mogu da razumem stvari samo u ljudskim terminima. Ono što dodirujem, ono što mi se odupire, to je ono što razumem. Za njega, dakle, pitanje nije u tome da nađe neki redosled reči koje bi nagovestile nekakav neljudski i neshvatljivi poredak. Neljudsko je naprosto nered, ono što je mehaničko. Kod njega, nema ničeg sumnjivog, ničeg uznemiravajućeg, ničeg samonagoveštenog. Stranac nam pruža niz jasno osvjetljenih vidika. A ako nas oni zbunjuju, onda to čine zato što su mnogobrojni i što nema neke veze koja bi ih spajala. Jutra, vedre večeri, nemilosrdna popodneva, to su njegovi najmiliji časovi. Njegovo godišnje doba je večno alžirsko leto. Noć nema mesta u njegovom svetu. Ako o njoj govori, onda to čini ovako. Probudio sam se sa zvezdama na licu. Do mene su dopirali šumovi polja. Mirisi noći, zemlje, soli osvežavali su mi slepočnice. Čudestan mir tog zaspalog leta ulazi u mene kao neka plima. Onaj koji je napisao ove redove daleko je koliko je gotovo moguće od strepnje jednog kafke. Usred nereda on je veoma miran. Jogunasta zaslepljenost prirode ga bez sumnje ljuti, ali i umiruje njena. Neracionalnost je samo jedan negativ. Absurdni čovek je humanist, on poznaje samo blaga ovog sveta. Upoređenje sa Hemingvem čini mi se plodnije. Srodnost dva stila je očigledna. U oba teksta nalazimo na iste kratke rečenice. Svaka odbija da se koristi zamahom stečenim pomoću prethodnih. Svaka je ponovni početak. Svaka je kao snimak nekog pokreta, nekog predmeta. Svakom novom pokretu, svakom novom objektu odgovara nova rečenica. Ja se međutim ne zadovoljavam time. Postojanje jedne američke tehnike kazivanja poslužilo je bez sumnje kamio, ali sumnjam da je stvarno na njega uticalo. Čak i u smrti popodne knjizi koja nije roman, Hemingway je zadržao taj iskidani način pričanja u kome svaka rečenica kao pomoću nekog respiratornog grčanića izništavila. Njegov stil to je on sam. Mi već znamo da mi ima drugačiji stil, jedan stil svečanosti, ali i pored toga i u samom strancu on ponekad podiže ton. Rečenica onda dobija neki širi, ujednačeniji tok. Krici prodavaca novina u već tišanom zraku Posljednje ptice u skveru, uzvici trgovaca sendvićima, zavijanje tramvaja na visokim gradskim okukama i onaj šum neba pre nego što se noć svali na luku, sve je to za mene uspostavljalo jednu stazu slepca koju sam dobro poznavao pre nego što sam dospeo u zatvor. Kroz zadihano Mersovo pričanje ja nazirem kao kroz staklo jednu širu poetsku prozu koja ga podupire i koja mora biti kamijev lični način izražavanja ako stranac nosi na sebi tako vidljive tragove američke tehnike onda je to u stvari jedna namerna pozajmica među instrumentima koji su mu se nudili kami je odabrao onaj koji mu se činio najpogodnijim za njegov cilj ja sumnjam da će se on njime služiti u svojim budućim delima ispitajmo bliže osnovu priče pa ćemo bolje shvatiti sam piščev postupak i ljudi izlučuju neljudsko piše kami u izvesnim lucidnim trenucima mehanički vid njihovih pokreta, njihova pantomima lišena smisla čini glupim sve što ih okružuje. To je dakle ono što pre svega treba prikazati. Stranac treba da nas ex abuto dovede u stanje nelagodnosti pred nečovečnošću čoveka. Ali koje su to posebne prilike koje mogu nama izazvati tu nelagodnost? Mito Sizifu nam daje jedan primjer za to čovjek govori na telefon iza staklene pregrade, mi ga ne čujemo, ali vidimo njegovu beznačajnu mimiku. Pitamo se zašto on živi. Sad smo obavešteni. Čak smo to i suviše jer primjer je karakterističan za izvesnu autorovu pristrasnost. Stvar jest čoveka koji telefonira, koji ne čujete, samo je relativno apsurdan jer on pripada jednom okrnjenom krugu. Otvorite vrata, stavite uho na slušalicu, krug je uspostavljen, ljudski čin je opet dobio smisao. Trebalo bi dakle, ako bismo bili dobronamerni, reći da postoji samo relativni absurd i to samo u odnosu na apsolutno racionalno. Ali ovdje nije reč o dobronamernosti, već o umetnosti. Kamijev postupak je odlično pronađen. On će između ličnosti o kojima govori i čitoca umetnuti staklenu pregradu. Imali stvarno nečeg budalastijeg od ljudi iza nekog stakla? Čini se kao da ono sve propušta, zaustavlja samo jednu stvar, smisao njihovih pokreta. Oste još da se odabere staklo. To će biti strančeva svest. I to je stvarno nešto prozirno. Mi vidimo sve što ona vidi. Samo što je ona tako napravljena da je prozirna za stvari, a ne prozirna za značenja. Od tog trenutka sve je išlo vrlo brzo. Ljudi su se primakli kovčegu sa jednim čaršafom. Sveštenici, pratioci, direktor i ja izišli smo. Pred vratima je bila neka gospođa koju nisam poznavao. Gospodin merso rekao je direktor, nisam čuo imete gospođe i razumeo sam samo da je bila delegirana bolničarka. Ona je bez i najmanjeg osmeha naklonila svoje koščato i dugo lice. Onda smo se poređali da bismo propustili telom. Ljudi plešu iza nekog stakla. Između njih i čitaoca umetnute jedna svest gotovo ništa, jedna čista prozirnost, jedna čista pasivnost koja registruje sve činjenice. Ali podvala je uspela. Upravo zato što je pasivna svest registruje samo činjenice. Čitalac nije ni primetio tu postavljenu prepreku, ali... Kakav je postulat sadržan u toj vrsti pripovedanja? U stvari, od onog što je bila melodična organizacija načinjenje zbirne promenljivih elemenata. Navodno, redoslijed pokreta je potpuno istovetan sa činom uzetim kao totalnost. Nemamo li ovdje posla sa analitičkim postulatom koji tvrdi da se svaka stvarnost može svesti na jedan zbir elemenata? Međutim, ako je analiza oruđe nauke, ona je i oruđe humora. Ako hoću da opišem jednu ragbi utakmicu, pa napišem... Video sam odrasli ljude u kratkim pantalonama koji su se tukli i bacali na zemlju da bi protirali jedan kožni balon između dva drvena kolca. Ja sam napravio zbir onoga što sam video, ali namjerno sam promašio smisao toga što sam video, prema tome pravio sam nešto humoristično. Kamijevo pričanje je analitičko i humoristično. On laže kao svaki umjetnik jer tvrdi da uspostavlja golo iskustvo, a pri tome potajno ispušta sve značajnije veze i odnose koji također pripadaju iskustvu. To je nekad činio Hume kada je izjavljivao da u iskustvu ne otkriva ništa sem izolovanih utisaka. To danas još čine i američki neorealisti kad odriču da između fenomena postoji nešto drugo sem spoljašnjih odnosa. Savremena filozofija je njima nasuprot utvrdila da su i značenja neposredno date činjenice, ali to bi nas odvelo i suviše daleko. Zadovoljit ćemo se zasad napomenom da je svijet absurdnog čovjeka u stvari analitički svijet neorealista. Na literarnom polju taj je prosjede proveren. On je primijenjen u Bezazlenom i u Mikromegasu pa i u Guliveru. Jer i 18. vijek je imao svoje strance, uglavnom dobre divljake koji su prebačeni u jednu nepoznatu civilizaciju, zapažali fakta pre nego što su shvatali njihov smisao. Zar to odstupanje od običnog načina gledanja na stvari nije kod čitoci izazivalo baš osjećanje apsurda? kamije izgleda u više mahova seća toga, naročito kad nam pokazuje kako njegov junak razmišlja zbog čega je dospeo u zatvor. Međutim, upravo taj analitički postupak objašnjava upotrebu američke tehnike u strancu prisustvo smrti na kraju našeg puta pretvorilo je našu budućnost u dim naš život je bez sutrašnjice to je jedan niz sadašnjica a šta to znači drugo nego da apsurdan čovjek primjenjuje na vrijeme svoj analitički duh Ono onome u čemu je Bergson video jednu organizaciji, organizaciju njegovo oko vidi samo seriju trenutaka Pluralitet nespojevih trenutak obavestit će nas na kraju o pluralitetu bića. Naš autor dakle od Hemingveja pozajmljuje isprekidanost njegovih iskidanih rečenica koja se poklapa sa isprekidanošću vremena. Sada već bolje shvatamo sklop njegovog pričanja. Svaka rečenica je jedna sadašnjost. Ali tu nije neka neodređena sadašnjost koja se razliva kao mrlja i produžava malo u onu sadašnjost što za njom sledi. Rečenica je čista, bez brljotina, zaokružena i zatvorena. Ona je odvojena od sljedeće rečenice jednim ništavilom, kao što je Dekartov trenutak odvojen od trenutka koji za njim sledi. Između svake rečenice i sljedeće rečenice svet nestaje i ponovo se rađa. Reč je čim se pojavi jedna kreacija ex nihilo. Svaka rečenica strance jedno ostrvo. I mi preskačemo iz rečenice u rečenicu, izništavilo, uništavilo. Kami je odabrao prošlo složeno vrijeme da bi naglasio usamljenost svake rečenične jedinice. Prošlo svršeno vrijeme koje se nastavlja. On dugo šetaše. Te nas reći upućuju na jedan kvan perfekat na jedno buduće vrijeme. Realnost rečenice to je glagol, to je čin sa svojim prelaznim karakterom, sa svojom transcedentnošću. On je dugo šetao, prikriva verbalno svojstvo glagola. Glagol je prekinut, prepolovljen. Sa jedne strane imamo prošli particip koji je izgubio svaku transcendentnost, inertan kao neka stvar, a sa druge strane glagol biti koji ima samo smisao jedne veze koji vezuje particip sa substantivom kao atribut za subjekat. Prelazni karakter glagola iščilio, fraza se ukočila. Njena stvarnost je sada imenica umjesto da se baci kao neki most između prošlosti i budućnosti, ona je još samo jedna mala izolovana substanca dovoljna samo i sebi. Ako se u sve to nastoji da se rečenica svede koliko god je to moguće na glavnu propoziciju, njena unutrašnja struktura postaje savršeno jednostavna, jer time se još više pojačava njena kohezija. To je onda zaista nešto nedeljivo, jedan atom vremena. Naravno, fraze se ne organizuju međusobno, one se prosto suprotstavljaju. Naročito se izbjegavaju uzročne veze koje bi u pričanje unele kao neki embrion objašnjenja između trenutaka stvorile neki red drugačiji od čistog nizanja. Kami piše, trenutak kasnije ona me upitala da li je volim. Odgovorio se mi da to ne znači ništa, ali da mi se čini da je ne volim. Ona kao da se rastužila, ali pripremajući ručak nikakvim naročitim povodom još se tako nasmijala da sam je poljubio. U tom trenutku začula se neka svađa kod Rejmona. Podločimo dve rečenice koje što je brižljivije moguće prikrivaju kauzalnu vezu pod vidom čistog redosleda. Kad se u nekoj rečenici apsolutno mora aludirati na prethodnu rečenicu, onda se koriste reči i, ali, onda u tom je trenutku koje ne evociraju ništa, ali ne upravo razilaženje, opoziciju ili čisto nabrajanje. Odnosi između ovih vremenskih jedinica su spoljašnji, kao oni koje neorealizam utvrđuje među stvarima. Stvarno se pojavljuje iako nije dovedena i nestaje iako nije uništena, sve se ruši i ponovo rađa pri svakom vremenskom otkucaju pulsa. Ali to ne znači da se on sam stvara, on je inertan. Svaka aktivnost sa njegove strane išla bi na to da se spokojstvo koje uliva nered slučaja zameni strahom pred nekom vlašću. Neki naturali iz 19. veka napisao bi Jedan most je opkoračivao reku. Ka mi se ne upušta u taj antropomorfizam, on će reći Nad rekom je bio jedan most. Tako nam stvar odmah odaje svoju pasivnost. Ona je tu, prosto, neizdiferencirana. U sobi su bila četiri crna čoveka. Pred vratima je bila jedna gospođa koju nisam poznavao. Pred vratima bila su kola. Kraj njih bio je raspoređivač. Za Renara su govorili da će na kraju pisati kokoška nosi. Ka mi i mnogi savremeni pisci napisali bi tu je kokoška i ona nosi. Jer oni vole stvari radi njih samih i neće da ih razvodnjavaju u toku trajanja. Ima vode, to je jedan mali komad večnosti, pasivan, neprobojen, blistav. Kakvo senzualno uživanje ako ga se možemo dotaći. Za absurdnog čoveka da je jedino što vredi na ovom svetu. Zato romansijer organizovanom pripovedanju pretpostavlja to presijavanje sitnog iverija bez sutrašnjice od kojeg je svaki zadovoljstvo za sebe. Zato i Kami, pišući stranca, može da poveruje da u stvari ćuti. Njegova rečenica ne pripada govornom svetu, ona se ne grana i ne produžava, ona nema unutrašnje strukture. Kao Valerijev vilenjak mogla bi se definisati ni viđen, ni poznat, vreme jedne gole dojke između dve košulje. Ona je tačno izmerena vremenom jedne tihe intuicije. Može li se po tim uslovima govoriti o nekoj cilini koja bi bila Kamijev roman? Sve rečenice njegove knjige su ekvivalentne kao što su ekvivalentna sva iskustva absurdnog čoveka. Svaka se postavlja za sebe samu i odbacuje druge uništavilo, ali u isti mah se mu redkim trenucima kada autor neveran svom principu pravi poeziju, nijedna se ne izdvaja na pozadini drugih. Sami dijalozi su integrirani u pripovedanje. Dijalog je u stvari element objašnjenja, značenja. Dati mu privilegovano mesto značilo bi priznati da značenja postoje. Kamiga teše, sažima, često ga izražava u neposrednom stilu, odriče mu svaku tipografsku privilegiju, tako da izgovorene rečenice izgledaju kao događaj slični drugima, zablistaju za trenutak i nestanu kao neka letnja munja, kao neki zvuk, kao neki miris. Zato kad čovek uzme knjigu u ruke, učini mu se da to uopšte nije roman, već nekakav jednolični recitativ, nazalna pesma nekog Arapina. Moglo bi se onda poverovati da će knjiga biti nalik na jednu od onih melodija o kojima govori Kurtelin koje odu i nikad se ne vrate i koje se odjednom bez jasnog uzroka prekidaju. Ali, delo se malo pomalo samo organizuje pred očima čitoce i otkriva solidnu strukturu na kojoj se drži. Nema ni jednog nekorisnog detalja, ni jednog koji ne bi docni opet bio prihvaćen i uključen u raspravu. A kad zatvorimo knjigu shvatamo da ona nije mogla imati drugačiji početak, da nije mogla drugačije da se završi. U tom svetu koji želi da nam se prikaže kao absurdan iz kojeg je prižljivo uklonjena kauzalnost, svaki incident ima značaja. Nema ni jednog koji ne doprinosi da se naš junak dovede do zločina i do smrtne kazne. Stranac je klasično delo, delo reda, komponovano povodom apsurda. Je li to baš ono što je autor želeo? Ne znam. Ja izražljavam mišljenje čitaoca. A kako klasirati to suvo i čisto delo tako komponovano ispod svog prividnog nereda, tako ljudsko, tako malo tajanstveno, mu se zna ključ? Ne bismo ga mogli nazvati pripovetkom. Pripovetka objašnjava i koordinira u isto vrijeme dok priča, ona hronološku povezanost zamenjuje kauzalnim redom. Kamiga naziva romanom. Roman međutim zahtjeva jedno neprekinuto trajanje, jedno postojanje, očigledno prisustvo nepovratnosti vremena. Ja ne bih bez oklevanja dao to ime tom nizu inertnih sadašnjosti ispod kojih se ne može nazreti mehanički raspored jedne sa svim iskonstruisane stvari. Ili je to možda kao zadig i kandid kratak roman moralista sa diskretnom satiričnom oštricom i ironičnim portretima koji uprko svidljivom utjecaju nemačkih egzistencijalista i američkih romanopisaca ostaju u osnovi veoma blizak nekoj volterovoj priči. 1943.